Posljednjih dana svjedoci smo enormnih poskupljenja od naftnih derivata do osnovnih životnih namirnica, a visoko je oduvijek poznato po vrijednim ljudima koji mnoge poljoprivredne kulture proizvode kako za svoje potrebe, tako i za prodaju. Ovo vrijeme visokih cijena poziv je još jednom svim našim sugrađanima da iskoriste svoje obradive površine. Posjetili smo jednog od naših vrijednih sugrađana u Orašcu koji nam je predstavio čime se bavi. Počeli smo da se bavimo poljoprivrednom proizvodnjom, s tim da smo naše proizvode plasirali u Sarajevo većinom, a sad kad smo povećali proizvodnju, teško možemo plasirati svu količinu robe, pa moramo nešto na pijacu na veliko da dajemo, jer sad ima više robe nego što možemo prodati. Tako da sad imamo skoro dulum pod plastanikom i negdje oko 10 duluma van plastaničke proizvodnje. Paradajz i krastavica. U međuvremenu, u međukulture sijemo blitvu, špinat, luk salatu, bijeli luk, mrkva, pršun, celer, cvekla, krompir. Ovo je samo jedna u nizu pozitivnih priča naših vrijednih ljudi. Ovu, ali i druge priče pogledajte u emisiji Agrikultura uskoro u našem programu.